Živim svoje snove. Priča o mladim, pozitivnim, uspješnim ljudima čiji će vas životi inspirirati. Utorkom u 9 sati i 20 minuta. Dragi prijatelji, hvaljeni Isus i Marija, dobrodošli u novo izdanje emisije Živim svoje snove. Prije nego najavimo današnju gošću, kažemo kako u ovoj emisiji predstavljamo mlade, uspješne, pozitivne osobe čije životne priče pokazuju kako se svaki trud, rad i odricanje isplati. I danas razgovaram upravo s jednom takvom osobom, našom Jelenom Pehar, mladom karatisticom iz Čitluka. Draga Jelena, lijep ti pozdrav i dobro nam došla. Hvala vam, lijep pozdrav vama i svim slušateljima Radio Postaje Mir Međugorje. Prije nego krenemo razgovarati o tvom životnom putu, poslušajmo našu Tanju Vučić. Naime, to je osoba koja već dugo godina prati tvoj rad, tvoju karijeru i mi smo je zamolili da upravo ona napravi jedan presjek tvoje karijere kako bismo upoznali naše slušatelje tko je zapravo Jelena Pehar. Poslušajmo. Hvaljni si Marija, pozdrav tebi draga Dijana i slušateljima Radio Postaje Mir Međugorje. Poseban pozdrav mojoj Jeleni i njezinoj obitelji. Jelena je po mnogo čemu nadprosječna djevojka i sportašica. Njezina nutrina, pogled prema životu i pristup treningu pokazuju kako ona pravi sportski dragulj i divna osoba. Kada govorimo o njezinim početcima, oni datiraju iz listopada 2006. kada je, zahvaljujući svome bratu Mariju, koji je također bio državni prvak Hrvatske, došao u karate klub Hercegovina Čitluk. I već na prvim natjecanjima u dječjim ligama i regionalnim turnirima najavila je dominaciju na tatamima i odmah se vidjelo da je jedan pravi sportski dragulj. Prvu medalju je osvojila 2010. a godinu dana poslije došla je i prva državna srebrenog sjaja iz Jastrebarskog. Rekla bi da je to bilo vertira za fenomenalne rezultate kako na državnim, tako i na europskim i svjetskim prvenstvima. I njezinu karijeru mogu reći da je obilježila jedna posebna godina, to je 2015. kada je napravila jedan fenomenalan niz rezultata na međunarodnim natjecanjima. Najprije osvaja brončanu medalju na europskom prvenstvu u Švicarskoj, a potom i ekipno zlato na europskom prvenstvu regija u Parizu. Taj vikend u francuskoj prijestolnici bio je znak broćanskih sportaša. Naime, naš najbolji i najtrofejniji hrvatski tenisač Ivan Dodig osvojio svoj prvi od 5 Grand Slam titula na Roland Garrosu, a dan kasnije naše cure, predvođene Irenom Prga i Jelenom, su osvojile zlatnu medalju. Vrhunac godine, ali cijele karijere, se dogodi u Džakarti, kad je Jela osvojila najsjajnije odličje na svjetskom kadetskom prvenstvu. Ona je cijeli turnir odradila maestralno, posebno finalni meč koji nije bio samo meč za svjetsko zlato. To je bio meč za svjetske sportske anale, lekcija iz sporta, psihologije te odraz Jelenog pobjedničkog karaktera. Oni koji su gledali meč jednostavno nisu mogli vjeriti kako je Jelena, a mi koji znamo tko je Jelena, vjerovali smo do posljednje sekunde da će ona izvući taj meč i pobijediti. Taj finalni meč je od 0-3 u korist Egipćanke Sarah Bellow u samo 40 sekundi preokrenut za konačnih 4-3 i Jeleninu zlatnu medalju oko vrata. Svi ovi rezultati koji sam prije pobrojala i zlatna medalja Jeleni su donijeli jedno, usud skajati, jako vrijedno i najvrijednije priznanje nazvano po najboljem hrvatskom sportašu stoljeća Draženu Petroviću. Jelena je nakon svih ovih uspjeha imala jako težak zadatak, zadržati visoku razinu nastupa, pritom se pripremiti za seniorsku karijeru. No prije ulaska u seniorski svijet, ona je 2018. na europskom prvenstvu za kadetkinje juniorke i mlađe seniorke ponovno skrenula na sebe pozornost osvojivši srebrnu medalju, a istoga toga mjeseca na jedan fenomenalan način je zakoračila u seniorski svijet osvojivši zlatnu medalju na turniru iz serije A u Salzburgu. Iako je karijera kratko zaustavljena ozljedom, ona se vrlo brzo vraća i sredinom 2019. godine osvaja zlato na europskim sveučilišnim igrama. Posljednji u nizu povijesnih rezultata se dogodio početkom 2020. godine i prateći Jeleninu karijeru mogu kazati kako je bilo samo pitanje vremena kad će se to dogoditi, jer Jelena nije sasvim obična sportašica koja nakon jednog velikog natjecanja uživa u slavi. Ona naprotiv svaki svoj uspjeh, medalju, priznanje doživljava kao obavezu da bude bolja. Ta medalja u Budimpešti na europskom prvenstvu za mlađe seniorke joj je donijela nagradu za sva njezina odricanja, treninge i zapravo za život koji je dala za karate. Ovim putom upućujem poseban pozdrav baki Jeli, koja je Jeleni najveći navijač, te trenerima u karate klubu Brotnja Hercegovina, koji rade sjajan posao i iz godine u godinu nižu vrhunske rezultate
na brojnim prvenstvima i stvaraju nove šampione. Evo, hvala našoj dragoj Tanji, iako smo nekako se dogovorili, bile oko 3 minute, svi ovi uspjesi nisu mogli stati u te 3 minute. Za Jelenu je ovo iznenađenje, nismo joj govorili kako će Tanja imati jedan presjek njene karijere, no sad nas zanima, draga Jelena, evo kad druge slušaš, što govore o tebi, kako se ti osjećaš, evo kad ti sama zastaneš nad svojom karijerom, živiš i svoje snove? Pa evo, prvo bih zahvalila Tanji na divnim riječima i ne znam, evo čak ja bih rekla da možda često i zaboravim cijeli taj put koji sam prešla i sve što se izdogađalo. Mislim, lijepo je čuti tako divne riječi o sebi, no kako bih rekla, u meni uvijek postoji neka ambicija koja ide, koja razmišlja o tomu kako ću danas odraditi, danas biti najbolja i to, i onda mislim, možda mi je to čak jedna mana da se zaboravim prisjetiti, zahvaliti na onom putevima što sam prošla. Živiš i svoje snove? Da, zanimljivo pitanje, baš kad ste mi se javili i vidjela sam naziv vaše emisije, on glasi živim svoje snove, a ne živim za svoje snove, ko što bi mislim većina ljudi živjela za zlatnu medalju ili živjela za neki uspjeh. No evo, ja upravo mislim da je pogrešno to i da ste vi dobro izabrali ime emisije Živim svoje snove. Ja zaista imam takav blagoslov da svaki dan živim ono što najviše volim, živim svoje treninge, živim sve teške trenutke i mogu reći da živim svoje snove. Da, mi smo dobro nazvali emisiju i sigurno smo nazvali dobru gošću, no idemo se ipak vratiti malo iz početka. Kako se javila ta ljubav prema karateu? Kako su izgledali tvoji počeci? Tanja nam je spomenula tvoga brata. Da, moj brat je bio prvi u ovom sportu i naravno ja sam pratila bratove stope. Pa mogu reći da je to sve u svemu jedna slučajnost ili božja volja, kako god to htio ko nazvati, ali recimo nije to bila neka čarobna ljubav na prvi pogled ni to, nego iz dana u dan jednostavno sve više mi se počeo sviđati sport i vremenom sam ga zavoljela. Mislim da tako nešto što uzme puno vremena i da su to najdublje neke ljubavi i predanja. Koliko si godina imala kad si počela trenirati? 6 godina, danas imam 21, dakle to je... Da, duži period. Kako te, evo, tada si bila još djevojčica, no kako te je društvo tada gledalo i prihvaćalo? Pa, mislim, uvijek sam nekako gradila tu svoju priču i bila malo drugačija. Ne znam, svi su znali da je Jela u svom svijetu. Ona ima svoje treninge, imala sam podršku svojih prijatelja, najuže obitelji i to je to. Recimo da sam išla svojim putem, ne obazirujući se puno na ono što drugi oko mene ili govore ili misle, ali svejedno me je pratila velika podrška. Možda je to zapravo i recept ne obazirati se na druge što misle i govore, no moram kazati da si ti bila i učenica generacije na velikoj maturi. Kako si uspjela sve to stići? Biti uspješna sportašica i odlična učenica? Tu nema nekih tajni, jednostavno trening, učenje, organizacija, disciplina, jednostavno se dogodilo, ne znam, dala sam najbolje od sebe i to je rezultiralo dobrim uspjehom, a i profesori su bili prema meni jako su sretljivi i sve se nekako posložilo. Ne mogu reći da je samo zbog moje snage, nego i zbog profesora i možda i zbog Božje pomoći. Da. Zna zbog čega sve. Da, bilo je uvijek tih nekih vjetrova u leđa i hvala svima na tom razumijevanju. No, postoji li nešto zbog čega žališ? Postoji li nešto što bi promijenila? Apsolutno ne. Kratko jasno. Neki moj stav, evo, stvarno. Na kraju svaki moj neuspjeh, ozljeda, sve, nakon nekog vremena shvatim da je to bilo za neko moje veće dobro i za moj rast. Da. Tako da ne žalim ni za čim. Koje su ti stvari bile nekako najveći izazov? Najveći izazov, mislim, u sportskoj karijeri. Tako je, da. Recimo, dva najteža trenutka bih izdvojila dva poraza. Sa svjetskog prvenstva u Čileu i sa državnog prvenstva 2019. godine. To su mi, recimo, neki porazi koji su mi teško pali. A što se tiče općenito karijere, zasigurno su to neke dvije
male ozljedice koje su me zaustavile na jedno kratko vrijeme, ali sad sam zdrava i sve u redu. Odlično, to nam je drago čuti da nisi odustala, jeli, da se nastavljaš dalje boriti. Kazala si kako imaš podršku obitelji, podršku prijatelja, no evo, nas zanima koliko ti vjera znači u životu. Pa ja mislim da kako se nekako taj moj životni put sam od sebe isprepleo, tako se tu dogodila i u 8. razredu u Frama Čitu gdje je bio Fradanko Perutina. I recimo da kroz tu framu sam nekako dublje stupila u vjerski život i na neki dublji način stekla prijateljstvo s Bogom. I baš tad se i formirala moja karijera. Sve se nekako zajedno spojilo. Mislim da bez vjere ne bih mogla niti blizu ovo što jesam postigla, jer taj neki dublja spoznaja svega i da je sve prolazno i da u konačnici ja nisam neki, moj zadatak nije osvojiti sve zlatne medalje i biti prvakinja svega, nego biti dobra osoba, biti, hoditi tim Kristovim putem, to mi jako puno pomaže, jer znam da je on prolazio i križeve i uspone i padove, tako da nekako, znajući da je netko to prije mene i za mene sve prošao, meni daje baš velik poticaj i značenje. To mi je, mislim, glavni dio života. Čitala sam o tebi malo neki naslovi, no međutim, jedan me iz Sportskih novosti mi je bio naročito simpatičan. Kaže, u 24 sata izmlatila 4 djevojke pa se vratila u Zagreb i dala ispit na fakultetu. Primamljujući ovo naslovi, jednostavno zavidni rezultati, no koje je to natjecanje evo, koje ti je do sada ostalo u najljepšem sjećanju? Da, to je neki pravi clickbait, rekli da, tako je. Pa ne znam, u posebnom sjećanju će mi ostati Budimpešta prošle godine, 2020. Naslov Europske prvakinje do 21. godine, jer zaista je bio sjajan nastup. Mislim, ono što meni je najvažnije i recimo da sam u polufinalu tog turnira imala jedan ogroman izazov, to je bila Ukrajinka protiv koje mi je jako teško raditi i recimo na najvećoj sceni pobijediti sebe i nju, to je bio poseban osjećaj, mislim da je to, evo, moje najbolje natjecanje do sada. Vjeruj da si i nas mnoge Bretnjake učinila ponosnima. Postoji li neki ritual prije natjecanja, prije meča? Kad izlaziš pred meč, na što misliš? Kako se pripremaš? Pa, recimo ja u zadnje vrijeme, zadnjih pa recimo 2 godine, dosta pažnje predajem svjesnom disanju i recimo uvijek prije meča se prekrstim, predam u Božje ruke i onda imam par svojih udaha i izdaha da se vratim sebi i onda u tom trenutku zamislim jedno moje drago mjesto u Čitluku i prisjetim se odakle sam počela i prisjetim se ko je ta jela koja je prava i ono, kažem sebi da bez obzira što se dogodi to će i dalje biti mala jela iz Čitluka i da mi niko to ne može oduzeti. I recimo da me to oslobodi neke treme i straha kojeg naravno svi prolazimo. Jer niko od nas nije Superman, da. Svi se bojimo, ali prisjetim se onog što jesam od početka i nekako to je taj zadnji tren. I onda ide meč, sad ulazim u svojim tijeku. Da. Koliko treniraš i kako izgleda jedan, evo recimo, tvoj normalan dan? Da, to najbolje zna moja mama, pošto sam dosta odvojena od nje, jer ja živim u Zagrebu već par godina, oni su u Čitluku. Tako da mamu zovem svaki dan, a svaki dan je skoro isti, tako da recimo da izvana možda sportski život izgleda glamurozno ili zanimljivo zbog putovanja i svega, no zapravo dosta jednoličan život. Discipliniran. Pa evo, moj dan počinje svako jutro oko 6:30 ili 7:00, kad se budim, doručkujem, onda radim neke vježbe laganog istezanja, hladan tuš i onda idem na trening. Dnevno imam 2 ili 3 treninga, ovisno o danu. Na dan kad se rekuperiramo imam obično 1 lagani trening ili čak nekad niti 1, to je jedno možda u 2 tjedna. I znači jutarnji, popodnevni, večernji trening kako se ide,
Največer spavanje u 10 do 11 u tom intervalu. Recimo dosta pažnje posvećujem i snu, oporavku, popodnevni odmor, večernji odmor, jer je to jedna od najvažnijih stvari za sportaša. Jednom tjedno imam masaže, tako da evo recimo vrlo organiziran život i jednoličan, jednostavan. I, samo tako ide. Da, i definitivno nije glamurozan osim ovih masaža što se spomenula. Za koje natjecanje se sad spremaš? Sad trenutno se spremam za Europsko prvenstvo u Poreču, seniorsko Europsko prvenstvo. Jako se veselim tom natjecanju, Hrvati su domaćini. Uh-huh. Sad prolazimo kroz razne testne turnire, evo za 10 dana mi je državno prvenstvo seniorsko. Tako da već dugo tempiramo formu za to natjecanje. Mislim da će to biti prvo seniorsko natjecanje u kojem ću izaći već sa nekim pravim seniorskim iskustvom i evo ga, vjerujem će biti jako dobar nastup. I rezultati. Prema sam. Da. Gdje se vidiš za 10 godina? Teško pitanje. Ne mogu dati neki. Zaista mi je teško jer... Tako, sportski život je dosta nepredvidiv. Ja bih svakako htjela nastaviti sa svojom karijerom što je moguće dulje. A sad, evo, jedino što mogu obećati da ću biti dostupna za intervju radio Postaj Međugorje. Ostalo vam ne mogu još otkriti jer ne znam. Draga Jelena, evo, hvala ti na ovom intervju, na ovom razgovoru. Želimo ti od srca, evo, starenje svih tvojih snova, možda, evo, i onih nedosanjanih. U svakom slučaju hvala ti. Hvala vam i lijep pozdrav. Dragi prijatelji, bila je ovo još jedno izdanje emisije Živim svoje snove, u kojoj smo razgovarali s Jelenom Pehar, mladom karatisticom iz Čitluka, koja trenutno živi, studira i trenira u Zagrebu. Emisiju već danas možete poslušati na našem YouTube kanalu. Za 7 dana pozdravljaju vas Davor Dragićević i Dijana Vranić. Živim svoje snove. Priče o mladim, pozitivnim, uspješnim ljudima čiji će vas život inspirirati. Utorkom u 9 sati i 20 minuta.